laureati 57. Goranovog projekta su Miroslav Mićanović, koji je dobio Goranov vijenac za pjesnički opus i prinos hrvatskoj književnosti, i Tomislav Augustinčić, koji je dobitnik Goranove nagrade za mlade pjesnike. Njima će, dakle, kako je Marko rekao, nagrade biti uručene u Lukovdolu, a njih dvojica će biti dio velike pjesničke karavane koja će iz Zagreba krenuti put Rijeke, Lukovdola, vratit će se u Zagreb. Strani gosti dolaze nam iz SAD-a, iz Gruzije, iz Ukrajine, iz Portugala, iz Finske, iz Srbije, iz Slovenije, Italije i brojnih drugih zemalja. A osim naših laureata, od domaćih gostiju izdvojiti je imena poput Branka Maleša, Enesa Kiševića, Mateja Jurjević, Roberta Perišića, Olje Savičević, Ivančević i mnogih drugih.